Hvala vam lijepa, dragi prijatelji. Dopustite da vas sve skupa, dragi naši sunarodnjaci Bosne i Hercegovine, pozdravim u ime vaših sunarodnjaka, u ime Hrvatske demokratske zajednice, Republike Hrvatske, vaše i naše zajedničke domovine. Mi smo jedan narod, mi smo jedno tkivo i živimo u dvije domovine. Kao što je naša domovina Republika Hrvatska, tako je i naša domovina Bosna i Hercegovina. Ovdje su stoljećima pokopavani naši preci. Ovdje je nastala naša kultura, ovdje je naša tradicija, ovdje je naša crkva. Bosna i Hercegovina je naša domovina i nikome, dragi prijatelji, nećemo dati da nas ovdje smatraju drugorazrednom pojavom ili narodnom manjinom. Mi to nismo. Zašto ovo govorim? Hrvatski narod se stoljećima borio za svoju slobodu. Hrvatski narod je stoljećima sanjao svoju neovisnu državu. I dobili smo ju. Dobili smo ju zahvaljujući velikom učenju i političkoj doktrini najvećeg Hrvata 20. stoljeća, doktora Franje Tuđmana. Doktor Franjo Tuđman je otac naših domovina i doktor Franjo Tuđman je otac naše slobode i naše demokracije. I danas, kad postoji relativizacija svega onog što je stvoreno 90. godina u Republici Hrvatskoj, ali i u Bosni i Hercegovini, mi moramo, isto kao 90. godina, shvatiti opasnost u kojoj se nalazi hrvatski narod. I ništa nije, dragi prijatelji, u povijesti bez nekakvog smisla i uzroka i posljedica, nažalost. Dobili smo državu, dobili smo Republiku Hrvatsku. Dobio je hrvatski narod u Bosni i Hercegovini svoju slobodu. Ali pogledajte u kojem smjeru se sve to skupa razvija. U Republici Hrvatskoj su na vlasti oni koji Hrvatsku nikad nisu htjeli, niti su ju željeli, niti su ju voljeli, niti ju dan danas vole. Ona je za njih nužno zlo. Govorim ovo, dragi prijatelji, da bismo shvatili paralelizam i da bismo shvatili jedinstvo, da bismo shvatili integriranost našeg problema koji se zove hrvatski problem, a kažem, živimo u dvije domovine. Isto tako, u Bosni i Hercegovini, Hrvati koji su prvi stali na branik Bosne i Hercegovine, danas su obespravljen narod koji nije implementirao svoju ravnopravnost i konstitutivnost. I to je neodrživa situacija. Jednostavno, iz razloga, dragi prijatelji, jer se mi ne možemo na ovakav način, u statusu koji imamo, ne možemo se razvijati. Mnoštvo mladih ljudi je otišlo iz Bosne i Hercegovine, Hrvata, jer tu nemaju ravnopravnost, jer tu nemaju priliku i šansu, tu nemaju mogućnost da bi razvijali svoju budućnost i svoje domove stvarali. Isto tako je i u Republici Hrvatskoj. U zadnje dvije godine, otkad je ova takozvana socijaldemokracija, lažna ljevica, a ja to nazivam jugonostalgijom i jugofilijom, došla na vlast u Hrvatskoj, preko 20.000 mladih Hrvata i Hrvatica su napustili Hrvatsku. Isto tako je sa Bosnom i Hercegovinom. Pred nama su, dragi prijatelji, veliki izazovi. Nadam se da osjećate ono što ste osjećali 90. A to je da se moramo boriti za svoju egzistenciju. Ovog puta, hvala Bogu, bez oružja nema rata. I za tu borbu koristit ćemo sve demokratske i demokratične metode. Dragi prijatelji, pred nama su važni izbori u Bosni i Hercegovini. 12. odlučite definitivno o svojoj sudbini. Ono što veseli, ono što budi nadu, ono što budi optimizam, je činjenica da opet osjećamo to hrvatsko jedinstvo, to
To hrvatsko jedinstvo je predispozicija. Ono je, bez tog hrvatskog jedinstva mi ne možemo pobijediti ni opstati. Isto vrijedi i za Hrvatsku. I kao što reče moj prijatelj gospodin Hrg, i u Hrvatskoj smo se ujedinili u jednu domoljubnu koaliciju da maknemo one koji ne žele Hrvatsku, a isto tako u Bosni i Hercegovini ova jaka koalicija mora ostvariti pravo bosansko-hercegovačkih Hrvata da postanu ravnopravni, da počnu živjeti normalno u svojoj domovini kao sigurni ljudi koji od svog poštenog rada žele normalno i pošteno živjeti ovdje. To je potrebno zbog toga da bi ova država napokon postala funkcionalna. Ona je u ovom momentu disfunkcionalna i gospodarstvo ne funkcionira. U ovoj zemlji ima preko 500.000 nezaposlenih. Upravo zbog toga što ne funkcionira država, nema ni gospodarstva, dragi prijatelji. A hrvatski narod, upravo u situaciji kad mu se omogućava i kad mu se omogući da stvara, doista može ostvariti prosperitet i živjeti normalno i ne mora iseljavati iz ove prekrasne hrvatske domovine koja se zove Bosna i Hercegovina, dragi prijatelji. Nećemo ju napuštati nikada. I zato smo danas ovdje. Iz jednostavnog razloga, jer sam došao ovdje sa svojim prijateljima podržati hrvatsko jedinstvo. Hrvatsko jedinstvo je bitno, kao što sam rekao. I svi oni koji nisu shvatili da interes hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini mora biti važniji od bilo kojeg stranačkog, parcijalnog ili osobnog interesa, u nedjelju navečer i u ponedjeljak morat će gledati u pod nakon velebne pobjede hrvatskog jedinstva u Bosni i Hercegovini. Hvala vam na snazi. Hvala vam na snazi da ste se okupili. Hvala vam na toj snazi da ste osobne interese stavili iza interesa Hrvata i života i egzistencije Hrvata u Bosni i Hercegovini. Hvala Hrvatskoj demokratskoj zajednici Bosne i Hercegovine. Hvala Hrvatskom narodnom saboru. Hvala gospodinu Čoviću koji se stavio na čelo u ovom jednom teškom i mučnom trenutku za hrvatski narod. Zato sam ovdje, ponavljam, da podržim sve vaše kandidate i pobijediti moramo. Ali kad sam spomenuo taj integralizam o kojem je i dr. Tuđman stalno govorio, nije ovo samo vaša borba, dragi prijatelji. Ovo je naša borba zajedno sa vama, kao što će i vaša borba biti zajedno sa nama, da u negdje siječnju, ako Bog da, maknemo sa jednog zagrebačkog brda čovjeka koji je rekao da Hrvatska mora pocrveniti. Čovjeka koji za svog savjetnika uzima osobu koja veliča Slobodana Miloševića. Čovjeka koji uzima savjetnika koji ne priznaje da je Srbija vođena velikosrpskom četničkom propagandom i agresijom htjela pokoriti i Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku i naprosto učiniti da hrvatski narod nestane. Takvog on ima savjetnika. Prema tome, dragi prijatelji, kao što mi danas tu pomažemo i želimo pomagati, molim vas da idemo dalje u našu drugu zajedničku pobjedu, a to će biti pobjeda naše predsjedniče kandidatice gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. Koja neće imati problem koji imaju današnji establishment u Zagrebu, a taj
njihova definicija kaže nećemo se mi tamo petljati, neka rješavaju sami. Naravno da se nećemo petljati u unutarnje poslove Bosne i Hercegovine, ali sigurno ćemo se petljati u ono što se zove status i ravnopravnost našeg naroda u Bosni i Hercegovini i to niko nećemo dopustiti da nas ignorira, da nas ponižava i da nas anulira. Zato očekujte, dragi prijatelji, da nakon naše parlamentarne pobjede, koja će biti sljedeće godine, na kojoj ćemo demolirati ovu lažnu socijaldemokraciju, da ćemo imati aktivniju politiku prema statusu Hrvata u Bosni i Hercegovini. Mi želimo da Bosna i Hercegovina, kao civilizirana, uljuđena država, uđe u Europsku uniju. Ali Hrvatska će pomagati maksimalno i suportirati u tom procesu. Ali postoji samo jedan jedini uvjet. A to je ravnopravnost našeg naroda u Bosni i Hercegovini. I oko toga sa nikim nećemo razgovarati. Zato, dragi prijatelji, od kad je novo vodstvo Hrvatske demokratske zajednice od prije 2,5 godine, vi znate da bilježimo same pobjede i to uvjerljive pobjede koje bude nadu. Zato smo odlučili isto tako da mi ne možemo naš hrvatski narod u Bosni i Hercegovini prepustiti samom sebi. Imate nas uz vas, dragi prijatelji. Mi smo tu sa vama i bit ćemo sa vama. Vaši problemi su naši problemi. I volim reći, dok god hrvatski narod u Bosni i Hercegovini ne postigne svoju ravnopravnost, niti jedan Hrvat od Vukovara do Novigrada Istarskog, od Dubrovnika do Čakovca ne može mirno spavati, niti će mirno spavati. I zato, ponovit ću još jednom, sudbina je u našim rukama. I u Bosni i Hercegovini i Republici Hrvatskoj. Nemojte, dragi prijatelji, da u nedjelju ne izađete. Nemojte, dragi prijatelji, da ne napravite sve da izađu svi vaši prijatelji, rođaci, susjedi. Jer ovaj put moramo pobijediti. Ovo je sve ili ništa, kao što je nama u Hrvatskoj sve ili ništa. Pobjedi li još jedan put ovaj gospodin za predsjednika, Hrvatska će se rastočiti u nekakvu regionalnu jugofilsku tvorevinu. Pobjedi li još jedan put SDP i koalicija, Hrvatske više neće biti, dragi prijatelji. Ili bit će svakakva, samo ne onakva kako smo sanjali, samo ne onakva za kako su živote dali naši branitelji. Zato koristim priliku, dragi prijatelji, i da pozdravim sve branitelje tu među vama. Hvala vam, dragi branitelji! Hvala vam, dragi branitelji iz Hercegovine, iz Bosne, što ste 90-ih hrabro skočili u pomoć braniti mladu hrvatsku demokraciju, mladu hrvatsku slobodu i mladu hrvatsku neovisnost. Puno žrtava ste na tom putu ostavili, dragi prijatelji. Puno je grobova naših mladića iz Hercegovine i Bosne i tu i gore po Hrvatskoj i uspjeli smo obraniti Hrvatsku. Još jednom vam hvala i Hrvatska će vam to sigurno vratiti, vaša majka domovina Hrvatska. I na kraju, dragi prijatelji, pošto sigurno očekujete i gospodina Čovića, koji će pričati o hrvatskom odgovoru, o svim ovim problemima o kojima pričamo, a okrznuo sam samo neke, Hrvatska demokratska zajednica i koalicija imaju odgovor i sigurno željno iščekujete vašeg predsjednika. Ja ću samo na kraju reći, dragi prijatelji, neka živi naš hrvatski narod, neka živa i naša sveta hrvatska domovina, Hrvatska i Bosna i Hercegovina. Živi!